predsjednice, zastupnice i kolege zastupnici. Znači, potreba rješavanja poslovnih prostora za potrebe vlade i institucija vlade, potreba je ova proširenje poslovnih prostora, ovaj odluka je bila potrebna da se usvoji, odnosno da se odobri od kupovine ove nekretnine. Hvala. Dakle, ja se zahvaljujem. Kontinuirano, bespotrebno nagrebavanje administracije dovelo je do ove situacije. Dakle, da pretpostavite kako ljudi nemaju gdje sjediti, pa sada moram kupovati nove prostorije za nove uhljebe koji će vjerojatno biti još više. O ovom sam govorio, o ovom ću govoriti kontinuirano i neću stati govoriti. Dakle, naroda je sve manje, uhljeba je sve više, zahvaljujući vama koji imate ovdje većinu. Dio je procesa protiv kojeg se borim i zato ovo neću podržati. Samo još da napomenem, 2015. godine u medijima većina tada koji je vjerovalo ne predvodio HDZ je obećavala gašenje agencije za privatizaciju. Ne da je se ugasila, nego je danas stabilnija nego ikad. Toliko u obećanjima, koliko je prošlo 8 godina, pa možda ćemo za 8 ugasiti još, jel? Zahvaljujem. Zahvaljujem. Ja vama.